Patrika pokretao kaznene prijave i iz pozicije, pardon, da ga bi jučer gorljivo progonio iz pozicije predsjednika Sabora, a sada zapravo ga se vratio. Dakle, mi smo tada, odnosno gospodin Petrov je podigao kaznenu prijavu, ali optužnicu nije digao gospodin Petrov, nego DORH. Ovo vještačenje nije naručio gospodin Petrov, nego DORH. Novac za to vještačenje nije dao Petrov, nego je dala Vlada Republike Hrvatske. Uostalom, to su sve nekakve Plenkovićeve vratolomije. Sjetite se kako se hvalio, kako se riješio Mosta iz Vlade, kako su HDZ-ovci tome pljeskali, upravo u tom trenutku, da bi oni mogli hapati. I sada im je to sve došlo na naplatu. Čisti svoje smeće, Plenkoviću. Nemoj se sada vaditi na Most. Ti si želio voditi sam ovaj proces, vidimo kako si ga vodio, ti si sam imenovao ljude u DORH-u, osigurao sredstva za vještačenje, ovo je tvoje smeće koje ćeš ili sam čistiti sada, ili ćemo čistiti mi kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku.